Ukratko, Primorje je bilo spretnije u finišu utakmice koja je čas bila na jednoj, čas na drugoj strani. Azevedo imao mogućnost ući u produžetak sa šutom sa igračem više, nije bio spretan, nije bio možda koncentriran u tom trenutku i sve je bilo gotovo nakon fantastične utakmice između dva najbolja kluba u svijetu. Uživali smo u tom vaterpolu i veselimo se utakmici između ta dva kluba u završnici prvenstva Hrvatske. Prvenstveno mislim da su svi uživali gledatelji, jer bilo je lijepo igrati jedne dvije vrhunske momčadi i vrhunska partija. Na moju i na našu radost, moje momčadi, zasluženo smo pobjedili, pokazali malo bolju igru od Juga, što je bilo dovoljno za još jedan trofej.